Rajković, predsjednik sam Udruge radničkih sindikata Hrvatske i zastupam ove radnike koji su danas u 6 sati ujutro krenuli u štrajk. Štrajk smo pokrenuli zbog neisplate plaća. Plaće nisu isplaćene jednim dijelom za veljaču i cijele plaće za ožujak ove godine. Štrajk će trajati dok se te plaće ne isplate. Nije tajna da je Varteks već neko duže vrijeme u teškoj situaciji, ali u svojoj 105-godišnjoj povijesti bilo je takvih trenutaka koje su završili pozitivno i radi i Varteks je nastavio sa proizvodnjom dalje. Sada, eto, po prvi puta ovako dugo nisu isplaćene plaće i isto tako proizvodnja nije nastavljena, a mi kažemo da nećemo, da proizvodnja neće se nastaviti dok se te plaće ne isplate. Članice uprave većinom radnog vremena uopće nema u Varteksu. Ona se bavi nekim svojim privatnim biznisom. Ona više, nažalost, ne uživa povjerenje radnika i mi želimo da ona s te pozicije ode i da vlasnik postavi novu upravu. Hvala na izlaganju, nisam čuo cijelo. Ništa se čuje, jel imamo neki mikrofon da se čuje ovdje ili se ja moram derati? Imamo u povodu. Derite, derite. Ok. Ali vi mene čujete, ovo je ok u derite. Ok, sad nisam čuo cijelo izlaganje, tek sam stigao. Razumijem situaciju. Želim reći samo nekoliko stvari. Najprije, ja sam se javio sa interesom za ulaganje još 2021. godine, kada je tvrtka bila u najvećim problemima. Znači, tražili su slamku spasa, bilo je to još i razdoblje kad je netom završila korona, Varteks je bio u strašno teškoj situaciji i tada je bio čak neki dogovor za dokapitalizaciju koji sam ja ponudio, vidio sam članak da su govorili da nema interesa za dokapitalizaciju. A kako sam prije toga imao nešto malo dionica, sam si mislio pa zašto sam kupovao dionice od drugih, pa trebao sam dati kroz dokapitalizaciju pa da tvrtka ima od toga neke koristi, umjesto samo da sam otkupio od nekog nečiji udio. I tako je krenulo, znači jako lijepa priča mi je bila ispričana. I čak su mi te dionice bile nuđene po 8 kuna po dionici. Međutim, tada je bilo moguće samo prodati neke trezorske dionice, ograničen broj, i kako se pojavio neki dodatni problem bio sa poslovanjem, ja sam rekao pa evo neka ne bude 8, neka bude 10. Znači od srca iz ljubavi prema Varteksu sam stvarno... Ponekad se i to dogodi. Znači, ja za to imam dokaze, evo, ako neko ne vjeruje, ja mogu, ne znam, ali samo da se krene kroz cijelu priču, evo. Pa evo, ako neko ima neke zle namjere i želi firmi naštiti dokapitalizacijom, da se tako koristi, slobodno može, imamo poziv na skupštinu, ko god želi može uložiti, a pozivam sve da uloži. Sljedeći četvrti mjesec do veljače, ožujak je već prijavajući. Dobro. Evo, to su također informacije koje je prikladnije da odgovara, ne znam, uprava ili prokurist ili tako nešto. Ja vam mogu reći informacije, koje ja imam i na koje ja mogu imati utjecaj. Jel, kao eventualni zajmodavac ili kao netko tko će uložiti novac kroz dokapitalizaciju. Dakle, trenutno ono što ja znam, dakle, pregovaramo sa jednim trgovačkim lancem, konkretno radi se da bi se od tog nekog posla koji još se treba s njima završiti, da se dogovori, znači ideja je da također tu imaju nešto za reći i banke, ali meni je ideja bila da odmah dam jedan dodatni zajam koji bi olakšao
ovaj period do same dekapitalizacije i očekujem da ćemo te odgovore imati kroz koji. Znači, dobro, da, ono što znam, što je, evo, što je objavljeno u medijima, da je pokrenuto, pa upravo, evo i gospodin Rajković je, i hvala na tome dao taj prijedlog, da se pokrene ovrha, blokada vlastitog računa, da se nakon toga agencija... Ne, nisam ja rekao da se blokira, da firma... Smatram da je tjedan dana do 8 dana, a da... A nadam se da će biti prije toga. Ok, ali ljudi...